gigabajti po rama, 2 gigabajta rama uzima. Težišta linija. E ovako, što se tiče linija koje vama dolaze na ispitu, imaju dvije vrste linije. To je prava linija, s kojom može puno toga da se objasni, odnosno da se nacrta. I onda ćemo mi kazati da je ova prava linija dužine 2L. Što 2L? Ovakše nam je kazati gdje je težište. Onda težište te linije je ovdje na dužini L. Sada ono oko težišta što vi morate razumijete, ako uzmijete i produžite se, što ja znam. Ako ovdje dodate još malo linije, ovaj položaj težišta ovdje. Ako dodate još jednu dužinu L, šta to vama znači ovdje za ovo težište? Sad zamislite da ste još jednu liniju dodali. Težište će biti sad na 3L polovina i to je negdje ovdje. I osnovna stvar oko težišta što trebate znati, da ako dodate ovdje jednu liniju ili kod površina dodate neku dodatnu površinu, uvijek ovo sad, ako je T1, T2, ono ukupno težište vuče prema tome, uvijek da bude negdje na sredini. Tako da imate uvijek osjećaj negdje gdje bi težište bilo. To je to jednostavni oblik, znači imate dužinu linije što je vama bitno, L. 2L i imate položaj težišta. Ako je ovdje negdje x-osa, ovdje y-osa, položaj težišta po x, t će biti L, to je za ovo ovdje, znači ovo više ne postoji, ovo ne postoji, a yt ovako gledano bi bilo na 0. E sad, od linija što vama dolazi na ispitu je kružni luk. Znači, ako imate puni krug, to je linija, odnosno kružnica, e, na ispitu vi ćete najčešće dobijati kružne isječke. Odnosno, kružne lukove, kružni isječak je već površen. Znači, ako ovdje imamo ose, ove simetrale, negdje iz centra ovdje možemo taj komad pice isjeći i ovo je naš kružni luk. S tim da ovdje uvijek treba naglasiti ono što je linija koju mi promatramo i ono što je čisto dodatno. Znači ovo nikog ne zanima vamo, to nije dio koji ovdje mi gledamo. Mi gledamo ovaj mali dio samo. I naša linija od interesovanja u suštini ova linija ovdje. Ovo ovdje bi bio centar tog kružnog luka, on se najčešće ovo znači. E sad, što se tiče samog težišta, vi kad vidite ova linija kako ide i kako ide prava linija, ona je na centru bila. Vi ne možete ovdje ucrtati položaj težišta, iz kojeg razloga? Zato što gore ne bi imali linije uopće, a dole bi imali skoro svu liniju ispod, gledano odnosno na vertikalnu osu. Tako da se težište nalazi negdje ovdje, da jednostavno dijeli ovo na 4 jednaka dijela. Znači ovaj komadić ovdje koji bi bio, znači ovako kad bi neko isprekina, sad ja nisam to najbolje nacrtao, ali uglavnom ovaj dijelić, ovi dijelić, to sve da bude identično, to je uvijek položaj težišta. I ovaj položaj težišta se označava kroz literaturu sa ST, znači mala S. I uvijek ide iz centra tog kružnog luka. I nalazi se uvijek na ovoj liniji simetrale koja dijeli taj kružni luk na dva jednaka dijela sa lijeve i desne strane. Odnosno sa jedne i druge strane. Nekad će ovo biti pod uglom, pa neće biti lijeva i desna čista. I ovdje imate još dužinu kružnog luka. I to je ovdje neko, evo ćemo to označiti. L, evo,
obim kod punog kruga čemu je jednak? 2rπ. Ako je ovo radijus tog kruga, drugim očima gledano to može r puta 2pi biti. Odnosno imate radijus i puta 360 stupnjeni samo u radijanima. E sad, ovdje najčešće, ovo ćemo označavati sa alfa i alfa, to je polovina ukupnog ugla kružnog luka. Znači od njegovog početka do kraja to je ukupni ugao, simetrala razdvaja na dva jednaka dijela i ta dva jednaka dijela imaju uglove alfa. I brak, ako nećeš pitati nešto, onda... E sad, da vi ne bi na pamet pamtili ovu formulu od L, šta možete zaključiti? Pa vama dužina kružnog luka je u suštini R puta ukupni ugao. Isto ako što je za puni krug 2pi, to je 360 stepeni, vama će ovdje biti samo ovo 2α. Ili ako znate da je to već neki ugao, samo ga u radijanima ovdje morate ubaciti. Znači alfa mora biti u radijanima. Položaj ST se računa na sljedeći način. Ide R sinus alfa kroz alfa. I ovo je za kružni luk, za površinu, odnosno kružni isječak je, ovdje se dodaje još 2/3 samo. I to su sve formule koje vama treba za težište linije. E sad, mi to možemo vidjeti kroz zadatak kako se primjenjuje. To su linije koje će se vama pojaviti. Tamo postoji još cikloida, elipsa, što ja znam, zavojnica, kardoida, ima mora linija, to su već malo zeznutije linije gdje se ovaj položaj težišta ide, malo integrala, diferencijala i tako dalje. Uglavnom, položaj težišta linija određujete pomoću ove formule. Ide xt, znači položaj ukupnog težišta za neki broj linija, je jednako suma xt i li kroz suma li. I po y-u, analogno prijetljenoj formuli, samo se x zamijeni sa y, i ovdje yt i li kroz suma li. E sad, ako je prostorna linija, onda ovdje ide suma ct i li kroz suma li. Najčešće se dobijaju ravninski, ali prostorni isti je fazon, samo što morate još nalaziti ove set koordinati, to iz prostora se već malo iskusa. E sad, u tehnici što je ovo bitno? Bitno je da znate gdje je položaj težišta, ali ima još dodatnu primjenu. Sad vi ono što znate, kad bi presjekli sad ovdje neku posudu, što ja znam, ako bi ta posuda bila neka širka ovdje, ide jedno ovako, i sad ovdje imate neku liniju i ona ide ovako. Sad ovdje su ručke, nama nisu ručke debitne. Ove šerpe su od nekih limova napravljene i vama trebaju površine da bi izračunali koliko vam ima, treba da napravite ovako neku šerpu. Mada ovo je čisto pod nekim uglom vertikala. Tu površinu možete računati pomoću popis Bobinove teoreme. I ako ganjate AY gdje ova linija rotira oko y ose za 360 stepeni, vi površinu koja nastaje tom rotacijom možete izračunati na sljedeći način. Pišete 2pi, to je u suštini ugao za koji vi rotirate ovu liniju. Vi je možete rotirati za 60 stepeni ako vam treba samo jedan djelić. Ako idete puni krug, onda je to 2pi. Ako ovdje ide oko y ose, onda ovdje pišete ukupno xt. Ukupno xt u suštini ovo ovdje. I puta ovdje ide suma li. To je ukupni izbijer linije, a ovo je iskatena linija i nađete koliko je dužina ovo. Sad vi ovo kad rotirate za 360 stepeni u suštini dobijate, ajmo ovo ovamo bi se proširilo. Sad ja slobodan ili grafički pogled malo zeznam. I dobijate u suštini taj 3D oblik i onda površinu
omotača te posude. I to bi sad nekako ovako kad bi se spajalo, to bi ta posuda bila. I to je u tehnici neka primjena. Ako uzmete jednostavnu liniju, sad i drugu formu vam pokažem, ako imamo ovdje x, pa imate sad na primjer samo ovako liniju pod nekim uglom, ako nju rotirate za 360 stepeni, onda dobijete ovaj obrnuti stožnic. I onda u suštini ova formula vam određuje samo ovu površinu. Ako želite i bazu stožca da odredite, onda morate dodati ovdje ovu liniju i da skupa to rotirate, obje linije. Znači, ova linija mora biti ovdje. To je samo potrebno sa jedne strane. Ako imate s obje, onda rotirate ovdje. U suštini ne možete to misliti. A formula za oko x ose, ja ću ovdje napisati oko 360 stepeni, sve isto kao gore, samo ako je ovdje x, ovdje y t. I ove dvije formule su, prve se zovu prva Papus Godinova teorema. I to je što se tiče linija, šta vam treba od formule i to. Pa mi ovdje, kad smo već formule nacrtali, hajmo odmah zadatak neki odraditi. Sad bi mi smo radili neki lakši. Imam ja jedno pitanje. U stvar 2, samo u prvom, dok se objašnjava, meni jasno zašto samo prekrižila volu L, a niste ga uzijeli u obzir. Pa zato što ovdje sam htio samo da napišem za ovaj dio ovdje linije. Aha, okej, okej, i kod ovog Papus, tako se zove teorema, već. Zašto koristimo težište za rotaciju? Mislim, koordinatu težište, zar ne tako da bi samo neki manji oblik? Formula funkcioniše na sljedećem fazonu. Ako vi imate sad ovu pravu liniju, imate sad ovdje x osu. Vi u suštini ovdje uzimate za težište ovo, te linije, i rotirate ga za 360 stepeni. Jer ne možete uzeti bilo koju tačku ovdje. Znači mora biti uvijek težište. Sad ako je neki to zbir ovih linija, znači ovdje ako imamo sad još četvrtinu gdje bi težište bilo negdje ovdje, ovo bi bilo T1, ovo bi bilo T2, vi bi tražili ovdje neku ukupni položaj težišta, koji bi bio ovako negdje, onda bi u suštini rotirali ovo težište oko x ose i to je težište ovako gledano po y ose, zato je ono potrebno. Ne znam, ja mislim, je li okej odgovor ili i dalje nije? Jes, jes, jes. I onda bi dobili ovo. Hvala vam puno. Znači uvijek uhvatite težište i suštinski to rotirate. A ovo suma L i to je u suštini ovdje bi imali neku dužinu L1, ovdje bi imali ovaj kružni luk L2, suma L i kad napišete ovako ovaj izraz, ništa drugo ne znači nego samo L1 plus L2. Ako ima 100 L ova ovdje, onda bi bilo L1 plus L2 plus L3 plus L4, tako ovo beskonačnost. A ovo je Papus Godinov, eto, ne znam, jesam primjerno napisao sam. Nehajmo zadači s nekim. Ovo je težište površine, evo linije. Može ovo, simple. Imaju križić, ima pravo linije, to je sve što treba. Kaže ovdje za složenu, manje više složena. Thank you.
da vidim šta opisa. Za složeno ime prikladno na svijetu gre položaj težišta, znači tražimo x, t, dva pitanja, y, t. Izračunati površinu koja nastaje, rotacijom linije za 180 stepeni od y os. Znači tražimo a, y, to je za 180 stepeni. E sad kako ćemo raditi? Prvo, odrediti koje linije vama čine ovu sumarnu liniju. Ovdje imamo punu kružnicu i to možemo kazati da je to neka naša prva linija. Je ok. I ona će imati težište ovdje, to će biti t1. Druga linija, ova prava vertikalna linija, pa to će biti ovdje dvojka. I onda ovdje imamo položaj težišta na sredini, negdje to će biti t2. I ovdje imamo treću liniju, to je ova, ovaj kružni lug, četvrtina kružnice. Centar, kad bi crtao šestarom je ovdje, ali težište ovog kružnog luka je negdje ovdje. I on je na toj liniji simetrale koju smo ranije pominjali. Tako ću im pretjeno nacistati. Jedni djelo je ovako sredina, neki djelo. Znači ovo je isprekidano. I onda težište ovdje bi neko. Znači ovo bi bila neka trojka. Evo je bilo t3. E sad, da bi naše težište, koristit ćemo prijetnu formu gdje ide položaj težište suma x, t i l, i kroz sumu l, i. Za tri linije ova jednačina postaje ovako, x, t1, l1 plus x, t2, L2 i plus xt3 L3 kroz L1 plus L2 plus L3. Jel jasno? Znači to je kako raspisuje teorije sume kad ima za y osa na ravno 5 na izrazu i sve to izgleda samo mjesto x i y piše plus yt2 L2 plus yt3 L3 i ovdje je L1 plus L2 plus L3. E sad, ono što ja ovdje volim više, dosta knjiga ćete naći da kaže ovdje prva linija pa napiši x, y, t i dužinu te linije, pa ide druga i tako dalje. Ja ovdje volim tabelu da napravim sa svim ovim članovima koji mi trebaju da izračunam položaj težišta. Ovdje imamo tri linije. Pa to ide u prvu kolonu, linija 1, linija 2, imamo sad ovdje linija 3. I ono što nam rekla je uvijek treba je suma, pa se ja da uvijek prosim na to. I ovo ovdje zatvorimo. E sad, da bi odredili težište, nam trebaju položaj težišta po nosu svake linije. Pa ovdje će biti x, t, i. Ovo i znači kad je jedan uvrst. To će biti x, t, 1 ovdje, x, t, 2 ovdje i tako dalje. Treba nam također y, t, i. Treba nam svaka dužina ponaosob. To je l, i. I sad nam trebaju umnožci. Ovdje stavimo više prostor. Treba nam umnožiti x, t, i, l, i. I treba nam ovdje y, t, i, l, i. I onda ovo ovdje možemo izbrisati. Sad ovdje da napomenem, kako vidite ovaj izraz, nigdje nema suma x, t, i ova, y, t, i ova. Suma l, i ova ima. Ima suma ovo umnoška i ovo ovdje umnoška.
kroz suma y i i l i kroz suma l i. Znači suma x, 3 i l i, to je ovo ovdje, x, 3 i l i, suma je ovdje, a suma l i je ovdje. I sad ovdje pišemo samo položaj ovih težišta. T1 ovdje kako se nalazi, x, t1 nije ništa drugo nego ovdje. Znači to je kad idete tu x osje gdje je položaj tog težišta, a y, t1 je spinova dužina duž y osje položaj težišta 1. I sad ovdje kad pogledamo imamo ovo r, sve će biti u funkciji r. Šta mi ovdje znamo? Znamo da je ovo r, znamo da je ova dužina r. Šta znamo za ovo? Znamo da je ono radio sa 2r ovdje. Jer je to u suštini prečnik ove kružnice ovdje, znači ovo je r, ovo je 2r, možemo ovdje r označiti. I ovdje kad ispeki da nam se crtali, jer na ovome ovo bi bilo ovdje r. Da je to bar na metru. I onda y, hajmo x t1, to je x t1, to je u suštini čista udaljenost r. Y t1 ovdje šta će biti? 2r plus r to je 3r. Znači od x ose do težišta t1 duž y ose da dođete, idete na dužinu 3r. Je ok ovo? Sad nam treba dužina kružnice i to smo prije kazali. Da je to r puta 2pi kad imamo puni krug. I to je r je r i samo puta 2pi. Pa će ovdje ići r puta 2pi. Sad ovo možemo množiti x, t, i, l, i, r puta r 2pi, to će biti 2r na kvadrat pi. I ovdje će biti 3r puta 2rpi, to je 6r na kvadrat puta pi. I to smo završali sa prvim tijelom, odnosno sa prvom linijom. Idemo na drugo ovdje. X, t, 2 je u suštini ova udaljenost. Sad ovdje da ne napravim drugu neku. Ajmo malo sada na jednu. Znači ovo je naše x t2. Y t2 šta će biti? Pa to će biti ovo ovdje. I ovo se ovdje nalazi na polovini ove dužine. Ovdje možemo upisati šta je šta, možemo i zeleno. Kako vidite ovo zeleno, da je ok? Samo ovo što je. Uglavnom, x, t, 2, šta će biti ovdje? Biće 2r, jel tako? Idete po x osu da dođete do t2, to će biti ovdje 2r. Šta će biti po y osu? Do ovdje imate 2r. I onda ovdje vam treba još r pola, to je 2r plus r pola, to je 2,5 ili 5 polovina r. I sad nam treba dužina ove linije, ona je čisto r. Znači to je početka do kraja te linije, to je r. Sad kad množimo, ovdje će biti 2r na kvadrat i ovdje će biti 2,5r na kvadrat. I to smo isto završili. Sad idemo na treću liniju. To je ova ovdje, to je t3 naše. X, t3 je ova dužina. A y, t3 će biti ova dužina. Jel u redu? E sad, kad imate ovako ove kružne isječke, to je vama najteže, odnosno kružne lukove. Uvijek prvo morate ono ST odrediti, koje je duž linije simetrale, imamo formule tamo za određivanje. Znači ovo je ovdje ST. Možemo i tri ovdje, znači da je to treći epitil. Tu uvijek morate neki račun malo sa strane piskarati. Pa ćemo ovdje kazati S
ide 3, formula isa ide r, r ove četvrtine luka je 2r, puta ide sinus alfa kroz alfa, ide sad ovdje sinus, alfa je bila polovina ukupnog ugla, ukupni ugao ovdje je 90 stepeni, tako da je polovina ovdje, ovo je alfa to i ovo je alfa van. To bi je ovo zakrivljeno, morate o tome povesti računa, znači to je vaš alfa. I ono je ovdje pi četvrtina ili 45 stepeni, ajde neće pisati 45, ovdje ćemo pisati 45, e dole mora da ide u radijanima pi četvrtina. I onda ST3, dobijamo da je jednako, ide 2R, sinus 45 je korijen iz 2 sa 2, pi četvrtina ovako ide ovdje. Je ok? E sad, ovu dvojku možemo krati, četvorku ovdje je gore, i šta dobijamo da je ST3, 4 ide gore, to je 4, korijen je iz 2 kroz pi, puta R. Sad ovo možete ovako ostaviti, možete i računati preko digitalno, ali to je još ne savjetan tako. Jer ste vi odredili ovu dužinu koliko. Ono što trebate sad odrediti je xt3 i yt3. Pa ajmo odmah xt3 odrediti. Šta će biti ovdje xt3? Vi znate ovaj ugao koliko je, znate ovu dužinu koliko je, treba vam ova dužina. Pa kad bi ovo ovdje sad malo ucrtali, šta bi vi dobili? Vi bi dobili neki pravougli trokut, jel? Gdje imate ST3 da je hipotenuza, ovo je kateta i ovo je kateta tog trokuta, jel tako? Ja sam ovo glije da sivom gledam, ne znam da li vidite ovu dužinu. A to je našo ujedno i XT3. I ono će biti ovdje jednako, znači hipotenuza, sinus alfa koji je 45, što znači da je ovdje 45, tako da nije bitno. Da ćete pisati, to je korijen iz 2 sa 2. Xt3 je znači st3 puta, ja ću sad da poštujem kako sam ovdje uglove nacr, što bit će sinus alfa. I onda dobijamo ovdje da je xt3, 4 korijena iz 2, kroz pi, puta r, puta korijen iz 2 sa 2, jer je to sinus 45. Korijen iz 2, puta korijen iz 2 to je 2 i podeljeno sa 2 ostaju jedinice ovdje, tako da je xt3, 4 kroz pi puta r. I ovo je ono gdje sam ja najviše vidio da vi imate problema, nešto se ovdje zbunite. To je t3, imate uvijek ovu dužinu da ih računate i nju morate projektati. Što je lijepo kod ovoga, najčešće dobijete 90 stepeni, 60 stepeni, tako da je ovaj ugao 3,45, fini su ti ugloga, i da nisu, imate digitalno, samo ih računate. E sad, idemo y t3 dobiti. Šta će biti ovdje y t3? To je ova ovdje dužina. I nju ne možete direktno tako dobiti, nego šta vi imate ovdje. ST3 sinus 45, vi možete dobiti ovu dužinu. Vertikalnu, koja je u suštini ista kao ova ovdje dužina. A šta vi ono znate? Vi znate u suštini da je ova dužina ovdje, da će ovo malo presjeći, znate da je ovo 2r do ovdje. Šta vam treba da dođete do yt3? Pa treba samo da oduzmete ovu projekciju st3 ovdje. Je li okej to? Znači 2r, to je ova dužina, minus ova dužina, dobijate yt3. Je li okej ovo? Znači ovdje će biti sad 2r minus st3 puta sinus alfa. Sad je to ovo sinus alfa, to je ova dužina na nas interesuje.
i onda y t3. Ovo st3 sinus alfa, pa ovo nije ništa drugo nego ovo konačno rješenje za x t3. Tako da to već imate izračunato negdje da se uvrštava pi, late pi puta. To će biti 4 pi puta r. I to je naše y t3. Ovo bi osnovi trebali već izračunati koliko i šta je. Kako ono može još lijepo da se napiše, može ovdje da ide 2r vani, onda u zagradi ostane ovdje 1 minus 2 kroz pi. Onda će to biti 2r, ovdje ide pi, gore ide pi minus 2, to će biti 3,14 minus 2 kroz 3,14, hajde izračunamo, sorry da vučem ovdje kada je rezultat. 1,14 podijeljeno sa 3,14 i puta 2. To je 0,892 0,892 r. To mogli bi ovo izračunati, ovo 4 podijeljeno sa 3,14, to je 1,274 1,274 r. Pa ćemo ovdje pisati 1,274 r. Ovdje ćemo pisati 0,892 r. E sad nam treba i dužina ovog kružnog luka. I to je L3. Ovdje ćemo odmah pisati L3, šta će biti? Tamo smo kazali ide poluprečnik kružnog luka i puta dvostruki, odnosno ukupni ugao koji on zaklapa u radijanim. On zaklapa pi pola, pa ćemo ovdje samo pisati pi pola. I to 2 i 2 se prati, dobijemo da je to r pi. Znači ovdje ćemo imati r puta pi. Sad ovo može da se množi redan, pa će to množi sa 3,14 puta 3,14. Izvinjam. I ovo ovdje dobijem 4, da je vi provjeravajte ovo. Profesore, y3, da dobijem 0,726. 0,726, jel? Jeste, jeste, 0,726, provjerite i vi ponovno. Znači imamo 3,14 minus 2, to je 1,14, podeljeno sa 3,14, 0,36 puta 2, tomu dođe 0,726, 726 je ovdje, što znači da je i ovdje. Ovo je ok. Dobro, to se može napraviti pi, pi se pokrati, ostane to. Imamo puta, znači 3,14. 2,28 je ovdje dobije. Ovdje r na kvadrat, a ovdje 2,28 r na kvadrat. Je li isto ovo? Jeste isto dobro? Ajde, junaci. Ja mislim samo da mi troje četvora pratio i ostali eto onako se nakriče. Mogu vas pa nešto pitati? Možete, da pohvalim. Kod ovog L3 ovdje, dobro. Zašto uzimamo, jel uzimamo znači ugao pi polovina ili uzimamo kao simetričan ugao? Uzimate dva puta ovaj alfa. Cijeli ugao. Ja tako sam formulu prije napisao. Ili cijeli ugao ako znate. Evo ga to, evo, R2, 2 puta 45 je 90, ali kad vidite da je taj možete direktno radi iz puta ukupno. Jel okej račun ovaj? Jeste. Hajmo sad ovo sumirati. Sad ide ovdje suma svega što je u ovoj koloni. Ovdje imamo 3pi plus 1, pa hajmo 3 puta 3,14. Plus 1, to vam dođe 10,42.
znači ovdje sad na neku normalnu polju, 10,42R. Je li okej? Vi provjeravate što ja pišem ovdje. Ovdje će biti R na kvadrat. Kad se sumira imamo znači 6 plus 2 pi. 2 puta 3,14 plus 6. Znamo dođe 12,28. 12,28. To je ovdje. I ovdje sad šta imamo? 6 puta 3,14 plus 2,5 plus 2,28. To nam dođe 23,62. 23,62 R na kvadrat. I sad možemo izračunati položaj težišta. Ovdje vidimo iz formule xt je jednako suma xt i li, to je ovaj ovdje broj, to je 12,28 r na kvadrat kroz suma li, to je ovo ovdje, 10,42 r. R i ovaj kvadrat možemo kratiti i dobijamo šta? Koliko ste dobili? Jel ovo? Jest. Ajmo yt, šta će ono biti? Suma yt i li, to je 23,62 r na kvadrat kroz 10,42 r. Ovo i ovo pratimo i dobijamo, ovo će biti 23,62 podijeljeno sa 10,42. To je 2,267, možemo ovdje staviti. Jer sljedeći broj 679R. I to su naše položaje težišta koje mi sad trebamo da ucrtamo. Ajmo crno, ima ovdje 1,178R. 1R je do ovdje, jel tako? 1,1 to bi negdje ovdje bilo, a? Pa ćemo mi ovako da po x-u udarimo ovu neku vertikalnu crvenu liniju da nam oči bode. I ovo ovdje je sad xt. Yt je 2,267. 2R je ovdje. 2,5 je negdje ovdje. 2,2,6 bit će ovdje negdje, jel tako? I onda gdje se ove dvije sjeku, tu je naše ukupno težište. Znači ono se ovdje nalazi, a ovo ovdje dođe. Yt. I to je položaj težišta. Sad vi kad pogledate, ono se negdje nalazi u nekom trokutu koja ova tri težišta pravi. I to je skoro uvijek pravilo, osim ako jedna od ovih linija nije neuporedivo veća od ostale dvije, onda ona zna malo da izvuče iz tog nekog virtualnog trokuta koji bi ovdje pravila ova tri težišta. On se uvijek nalazi tu negdje. To je isto kao ona linija kad je bila. Znači vi imate jednu liniju, onda kad dodate ovdje još jednu manju liniju, ovdje imate jedno težište, ovo drugo težište, ovo je uvijek između njih. To vam je pravilo sa ovim težištima. Još jedna napomena, ako rješenjem dobijete da je ovdje negdje težište, to odmah treba da imate osjećaj da je to apsolutno netačno. A pogotovo ako bi dobili ovdje težište. To znači da vi gdje imate najviše mase oko trupa, tijela, noge i taj dio, da vam težište na kraju ispadne poviše glave ili ispod nogu. Ne može težište ići van vaše geometrije jednostavno. I to kad napišete, dobijete rezultat, ostavite ovako i možete neku glupu grešku napraviti. Ali ako to ostavite, ja to nuliram odmah. Jer to je meni ono prvo nemaras, ne znam. Ono, boli me briga, ono, vidim da mi nije okej ili ne razumijem da mi nije okej i dobio sam nešto i ja mislim da mi je to okej. I onda
Ja mislim da to nikako nije okej i nuliram ovakav zadatak, jer je to suštinsko znanje da vi razumijete određene stvari, a ne da piskarate i da računate preko digitrona do iznemoglosti, a da ni o čemu ne razmišljate. Morate na kraju razmisliti je li okej, ima smisla, nema smisla i da donesete adekvatan zaključak. Ako to ne razvijete na fakultet, 1000 ocjena, 1000 diploma, ništa vam ne znači. Mi ovdje imamo još jednu stvar da izračunamo. I to je ovo AY 180 stepeni. AY 180 stepeni, ranije smo pričali o formulama. Prvo ovdje pišete koji je ovaj ugao u radijanima. Ako vrti 180, to je... Ako je oko Y vrti, položaj ide oko X ose, odnosno težište ide duž X ose. I ovdje ide suma LI, to je 10.42R. I sad, ovo može da se izračuna lagano. Šta ćemo dobiti ovdje? Imamo 1.178, to je položaj težišta, puta 3.14 puta 10.42. I ovdje dobijemo 38.543. R na kvadrat. To je ovo rješenje. Ovdje imamo ovo rješenje. I onda ovo. I to je kraj za tako. Je li okej ovo? Ima pitanje. Slušam, Raje. Kad naučimo ovo x, y, t, trebamo ono skicirati ono na graf svake punkte, je li to čovječe te neko da vam aborite, ali da nije to. Hajde, ponovite ovo ukupno težište, jel ili? Kad naučimo ovo x, y, t, ono svaki put moramo skicirati na ovom grafu. To i za vas dobro, nekad vam kaže da morate, nekad ne kaže, tad ne nosi nikakve vodove, ali je za vas dobro da to nacrta. Ja da provjerim. Pa, da imate osjećaj, ok, to ima smisla uopće. Pa, razumijem, razumijem. Pa. Pa, pitanje još. Profesor, imam ja jedno pitanje, ali nije toliko vezano za ovaj zadatak. Slušam. Ovako, kako da računamo težište, to je tačku težišnice od kao krugnog isječka, ali gore nije krug, nego je ono udubljeno, ako me razumijete. Hajde, ponovite. Znači, trebam računati težište od krugnog isječka, ali gore nije krug, nego je ono udubljeno. Površine ili je kružni lup? Površine, površine. Ajmo nastavi sa ovim, pa da vidimo, sad ćemo površine raditi, pa ćemo, možemo taj zadatak baš da raditi. Može. Znamo kojim se radi. Samo ja da ovo sivam i da pokrenem kod izvora.